Vi ste zmajevi, dobrodošli u Zmajevo gnjezdo. Danas radimo nešto što je najbitnije za sve videe, a to je zvuk i muzika. Se sjećate kad sam rekao da je danje svjetlo najbolje za snimanje? Ono što je najbolje svjetlo je danje svjetlo. Danas radimo nešto što je među najbitnijim stvarima u bilo kojem videu, a to je zvuk i muzika. Ja imam ovdje već pripremljen jedan segment koji ste već vidjeli u onom kratkom introu, pa ćete prvo vidjeti recimo sad bez zvuka. Sa zvukom. I na kraju svega toga sa muzikom. Vidite, ono što je najbitnije oko svega toga je da u potpunosti trebate znati koji ćete zvuk tražiti, šta ćete snimati, trebate napisati sve to praktički na listi ako želite si isplanirati tako nešto i onda idete planning shot. Znači, ako ćete planirati, onda ćete staviti uz to zvuk. E sad, kako se to sve radi? Treba naravno uvijek u premijeru to sve raditi, što ćemo sad ubrzo i vidjeti dolje na kompjuteru. Znači, tu već imamo nešto spremno po tom pitanju, dva klipa mala i zvukove koji bi trebali ići uz to. Stavimo znači klip ovdje, desni klik na njega, unlinkamo i maknemo ovaj zvuk iz razloga što nam ne treba. Stavimo kettleboil dolje, vidimo znači da njegov zvuk počinje ovdje, stoga možemo ga katat već ovdje ovako. Ripple delete, čisto radi nekog efekta, možemo staviti mu zvuk, crossfade, exponential fade. Na ovom dijelu stavimo ga ovdje, iskatamo, mičemo, exponential fade, možemo to malo povećati i zvuči tako. Isto tako znači možemo staviti ovaj video, unlinkamo, maknemo zvuk, kliknemo, pogledamo na library, stavimo pouring water. A sad ga moramo znači nekako centrirati. Ako počinje znači na ovom dijelu, postavimo ga ovdje, vratimo malo natrag i počnemo pouring. Naravno, uvijek možete centrirati, igrati se oko toga, iskatati dijelove po tom pitanju kako hoćete. Smo ovdje, ovako, maknemo, maknemo i krenemo. Sad ide drugi dio videa, a to je Lemons for Leukemia. Šta je to? To je jedna humanitarna akcija preko cijelog svijeta. Inače, ovdje na Balkanu nije previše zaživjela, ali zašto ne onda započeti neki trend? Koja stvar, trebam zagrist ovaj limun, challengeat par ljudi, ostavite dolje link u deskripciji, znači gdje se možete prijaviti da budete donatori za koštanu srž, da možete pomoći oko takvih stvari ili ako ništa drugo, barem nešto i novaca, donirati u dobrotvorne svrhe za takve stvari ovdje kod nas, negdje vani i to bi bilo to, stoga, ajmo probati. Dok imam ovaj limun u ustima, moram nominirati ljude, dok sam uzeo taj jedan griz. Nikad nisam actually ovako zagrizao limun, pa ćemo sad vidjeti. Nominiram Kellera, Baku Prase, Vanimija i Zombie Gringo 99. Nemojte zaboraviti bacit like, share, subscribe, dalje u komentare pišite, šerajte ovaj video, neka drugi vide, hashtag Lemons for Leukemia i pomogni mu u dobrotvorne svrhe. I da pamtite, a ovo jako prefer, razvijite krila i letite visoko jer onaj ko ne riga vatru, prne mu u oko.